Aha, razumijem, to je sasvim druga tema. Da, može, da pače, ali naravno pitanje je spekulativno i moj odgovor ne može biti precizan jer mi ne znamo do koje mjere ili mi ne znamo precizno kako će te mjere biti uvedene. Ja vam mogu reći neke od opcija, odgovor na vaše pitanje u nekima od opcija koje su se spominjale u javnom prostoru. Mogu vam reći ovaj podatak, mi smo u proračunu Grada Zagreba za ovu 2023. godinu planirali prihod od 856 milijuna eura od poreza na dohodak i odgovarajućeg pripadajućeg prireza, od čega 130 milijuna eura, to se lako izračuna, ispada samo, izlazi, odlazi samo na prirez. Drugim riječima, ako na primjer potez vlade bude taj da se posve ukine prirez, onda je zapravo Grad Zagreb na gubitku u smislu očekivanih svojih prihoda u idućoj godini za cirka 130 milijuna eura. Naravno, drugi gradovi u ovisnosti o svojim prihodima i naravno ne zaboravimo u ovisnosti o svojim stopama prireza. A koliko je 130 milijuna eura, to je naravno apstraktan podatak, ali ja ću reći i ovo. 130 milijuna eura je po prilici 10% redovitih prihoda Grada Zagreba. Dakle, Grad Zagreb, kad govorimo o redovitim prihodima, a tu dakle spadaju apsolutno svi prihodi osim prodaje udjela ili vlasništva te zaduživanja. Dakle, kad govorimo o ukupnim prihodima, oni iznose otprilike 1.330.000.000 kuna, 10% od toga je prirez. Dakle, toliko bi trebalo kompenzirati ako ukinemo prirez. Nešto analogno, ponavljam, 856 milijuna je očekivana svota ukupnog naplaćenog poreza na dohodak i prireza. Dakle, ako se ide za pukim smanjenjem stopa za četvrtinu ili petinu, to znači četvrtinu ili petinu od 856 milijuna manje. Evo, nadam se da sam uspio odgovoriti. Kažem, kad ćemo znati točno kako su te mjere dizajnirane, onda ćemo moći znati i točne brojke posve precizno.